ne treba proračune isključiti iz ovoga kompletnog procesa praćenja mlađaka. Naročito u slučaju kada proračuni negiraju viđenje mlađaka. Proračun kaže s tog mjesta je nemoguće da se mlađak vidi u to vrijeme. I slože se na tome. Znači, institucije koje su povjerljive, stručne, kažu nemoguće je da se vidi mlađak s tog mjesta u to vrijeme, to je nemoguće. I pojavi se Mujo, znamo svi, Hadžija Mujo da je čovjek bogobojazan, kaže ja vidio. I dođe još jedan sa njim, kaže ja sam vidio. Kažemo, Allah vas poživi jednog i drugog. Možete na kahvu otići na naš račun, ali mi ne možemo prihvatiti vaš šehadet. Jer vi govorite nešto što je nemoguće. Možete kazati, pa dobro, ali ljudi su vidjeli. A povjedljivi. Dobro. Hajmo samo okrenuti pitanje. Pa ćemo se riješiti dileme. Došao tebi čovjek, sad ušao Mujo i Muhammed ušli. I evo kaže, mi sjedimo vamo na terasi, pijemo kahvu, a sunce udarilo u oči, ne možeš gledati u njega. Kažeš mi, akšam završili, ma sat vremena. Ti sunce vidio, a sjedio ovdje. Hoćeš mu povjerovati? Hoćeš ili nećeš? Molim? Da si mako imate lijepo mišljenje, lijepo mišljenje muslimanima. Fino je to. Pa čovjek ti kaže, zašlo sunce prije sat i po, ti znaš da je zašlo akšam namaz i on tebi kaže, sunce mi udara u oči, ja ne mogu gledati u sunce. Hoćeš mu povjerovati? Ili ti dođe u tri sahata, kaže, evo, kaže, sunce zašlo, hajmo klanjati akšam. Hoćeš ti učiti kameti, lezan? Rećeš, samo klanjaj, ako si ubijeđen, ja znam kad je vrijeme akšama. Nećeš opće provjeravati nikako. Zašto? Zato što su to fiksna pravila koja je uzvišen Allah postavio šta u kosmosu. I ne mijenjuje se to tek tako. Došla dvojica i 24. u mjesecu vidjeli mlađak. I kako je stoč. Nijedan teleskop ne može... Ti možeš vidjeti mlađak, možeš vidjeti da se smanjuje mjesec. Nisi vidio mlađak. Pa uzeti proračune... I zato Ibn Usajmin je rekao, kada bi čovjek došao i rekao da je vidio u tom vaktu, kada kažu proračuni, govorimo obraćao o institucijama koje su, jel tako, stručne, nije to, jel tako, tamo ima neko nešto malo na internetu prati i on sebe okvalifikuje, jel tako, za samoproglašeni stručnjak. Nego mora biti, znači, od institucije dođe da se ne može vidjeti u tom vaktu, nemoguće je vidjeti, kaže, ako dođe čovjek, odbijemo njegovu šehadu, nećemo ga prijaviti. I to je ispravno. I tako da spojiti gledanje i spojiti ta naučna otkrića, to je bereket, hajr. Jer uzvišen Allah od nas hoće da se bavimo i naukom, pa bi na takav način mogli, znači, spojiti dva za razliku od onoga vremena kada učenjaci kažu postoji mogućnost viđenja. Je u redu? Jer ima dosta puta kažu postoji mogućnost da se može vidjeti samo, ne znam, iz Australije u to vrijeme. Da. To, ako kažu, to je onda drugo pitanje. Tad već postoji mogućnost, tada je otvoreno. Među kažu, nemoguće je. I kad kažeš, tome mi vidjeli, čovjek da se krenu smijamo. Znate li šta pričate? Pa spojiti, znači, dva hajra. To bi bilo najbolje i najlakše bi tako muslimani došli. Vidite danas kako su muslimani pocijepani po pitanju tog. Doćemo do narednom predanju, doćemo do telefona Talija. Znači, pojave mlađaka, pojavi se jedna oblast vidjela, druga nije vidjela mlađaka. Da li obavezuju jedni i drugi, da su obavezuju na post ili samo oni koji su ga vidjeli. Međutim, mi smo danas kao umet pocijepani po svim osnovama. Pa gdje god se možemo ujediniti, gdje god možemo naći da udovoljimo din islamu i propisima i da se na tome ujedinimo, to je farz da ne može biti veći naš kao muslimana.